Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazati šta sam sve kupila. Počet ću od ovog. Ovo su moje najdraže čokoladice. Zovu se Čokse. Najviše volim ovu od banane. Žutu. To mi je omiljena čokoladica. Svi koje niste, probajte. Baš je prelijepa. Nisam uzela zato pet jer mi je to omiljena čokolada. Ovu sam kupila lastikice u čašici za bebe. Ovdje imamo jednog leptirčića koji je kao zavezan u mašnici. I okolo imamo puno ovih malih leptirića. Meni je jako sve slatko. Stavit ću sve, ajde staviću ispred sebe. I kupila sam ova dva labela za usne. Dva smajlija. Ovaj mi je puno ljepši. Sad ću vam pokazati kako izgleda. Bijeli iznutra. I kinder jaje. Sada ću da ga otvorim i da vam pokažem šta je sve unutra. Čokoladu sada neću načinjati zato što ipak volim više igračkice. Zapamtimo gdje je igračkica po ovoj kaškici sa kojom se jede čokolada. Ej, mogu samo reći da nije duplikat. Pogledajte. Još nikad nisam dobila. Sad ću dodavati. Ovdje su neka dva blizanca. Ne znam je li to došlo slučajno ili namjerno. Ako je došlo slučajno, mogu jednog nekom dati. Dva ta su došla i dva ova. Pojma nemam čemu služi. Ali sad ću vidjeti ovdje šta je to. Uvijek otkinem ovaj bijeli dio, jer mi ne treba. Pa to je iz moje omiljene kolekcije iz Kinder jaja. Da vidimo šta je tu. Pa s tim se izgled mogu vezati patike. Ovdje vidim neku patiku. Ili je to možda neki privjesak? Još uvijek ne znam. I ovo dva. Ovdje imamo i rupice. Pa ćemo samo ovako da sklopimo. I pogledajte. Sad ću sve to da napravim. Eto ga. Baš su slatke ove igračkice, stavit ću ih ovdje. A sada ću vam pokazati moje najdraže psiće ili moju najdražu igračkicu. Uzela sam makaze zato što ja baš ne znam dobro sa ovim igračkicama koje imaju ovdje na vrhu rupicu. Mislim, ništa ne znam načinjati s rukama. Ozim kinder jajeta. Sad ću da je načnem. Ona se načne ovako. Nju sam vam već jednom pokazala i dobila sam ovog plavog psića. Ovdje su bombone. Ups. Danas mi sve ispada. To su bombone. Hajde.
berec još malo kesicu. Ajde, psiću, ne strpi da sam. Sve se zalijepilo. Otkud uopšte ovoliko lijepila ovdje? Ovo. Evo ga. Još malo. Sjećem psića. Mada ovu jedicu. Evo ga, i to je onaj kojeg sam htjela, Rozi. Ispao je sam iz vrećice koju sam slučajno prerezala. Negdje mi je ovdje i onaj plavi. Dobila sam tačno onoga kojeg sam htjela. To je ovaj Rozi. Mislim da je presladak. Ali mislim da ima još nešto unutra. Nema. Ali kad je bila vrećica, napipala sam još nešto. A i ovdje imamo nešto. Sad ćemo da vidimo šta je to. Ovdje samo nešto piše, pa ću to na kraj smotati. I eto ga. To je kao neka knjižica. Bar mi liči na knjižicu. Ovaj psić mi je presladak. Stavit ću ga ovdje. Kod ovih igračkica. A sad ću otvoriti ove sličice koje sam zaboravila. Pa sam ih ovdje stavila. Zaboravila sam ih skroz, da sam ih ikako stavila. Sad ću da vidim šta je u njima. Mislim da vidim jednu sličicu koja mi možda nije duplikat, ali mislim da nije. Pa ću je staviti ovdje. Tu ću stavljati one koje mi nisu duplikati. E, ovo mi je duplikat. Stavit ću je ovdje. Ovo mi nije duplikat. I stavit ću broj 61, a to je ovaj slajmić koji liči na smile, ja barem ovaj ovdje gore dijelić. Stvarno izgleda kao smiley. A i evo zage sa jednim malenim zekom. Stavit ću je ovdje. Sad prelazim na ovu plavu rečicu. Da vidimo šta je unutra. Ovo je slovo J. To znači da je ova sličica ide na poster. Nju ću ovom odvojiti. Nadam se da ima još sličica koje idu na poster. Dobila sam Zagu. To je sigurno iz videa kada su stavljali Filipu novi sto. A tu sličicu nemam. Ovu sličicu isto nemam. To je Filip sa jednim sa jednim zelenim i sa jednim crvenim okom. Stavit ću ga ovdje, zato što tu sličicu nemam. E, ja i ovu sličicu nemam, to je pola Filipa, zato što će to sigurno možda biti i Zaga ili neka njihova životinjica. Ali tu sličicu nemam. A ovu sličicu isto nemam, to je sigurno iz videa kad su sjekli ove bundevice.
su sve igračkice za danas. Najviše od svega mi se sviđa ovaj psić, jer sam dobila ono, onaj kojeg sam baš htjela. Čak i dok sam uzimala te kutice, gledala sam koja je najteža, pa sam odabrala najtežu i dobila ovog psića, kojeg sam baš, baš htjela. I za kraj videa pozdravit ću svoju prijateljicu koju sam vidjela u igraoni, a ona se zove Ajla. Ćao Ajla, nadam se da ćemo se ubrzo ponovno vidjeti. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, komentarišite i pretplatite na moj kanal. Ćao svima!